reći današnji dan, ovo je meni prilika kao gradonačelniku da se pozdravimo i da zahvalim se svima vama koji sudjelujete u životu i radu u Širokom Brijegu i za Široki Brijeg. U istinu mogu se pohvaliti i da imam u istinu jednu dobru suradnju što se tiče i sa predsjednikom vijeća i gradskim vijećem. I evo, i svojim službama jako uvijek tu ima prostora za bolje i nezadovoljstva, ali uglavnom trudimo se da budemo dobar servis našim građanima. A što se tiče suradnje sa svim razinama, a od predsjednika Provića i svih ministara ovdje nazočnih i koji nisu nazočni, uistinu ne mogu se požaliti, imamo dobru suradnju i to je svakako dobra stvar, jer ovo o čemu smo gledali i slušali ne može se rješavati sa razine lokalne, ni financijski, ni na drugi način. Jednostavno potreba svista i potrebni Širokom Brijegu da stvorimo i još bolje uvjete za život u Širokom Brijegu. Osobno, evo, gledajući ovo što smo uradili u radnom vrtovnom periodu i prošle godine, možemo biti zadovoljni i mislim da imaću maksimum iz mogućnosti koje nam se pružaju. A što se tiče celokupnog života i rada, u našoj strategiji do 31. godine mi smo, jedan od tih strateških ciljeva je da uravnotežimo razvoj Širokog Brijega i ruralnog i ovog koji je urbani, jer nije nam cilj da samo preferiramo urbani dio, da nam ruralni dio, pošto je danas svakako tu i najveća i potreba, cilj nam je da u tim ruralnim dijelovima ljudi što više ostaju i da žive tamo na svojim ognjištima. I mislim da smo tu, evo, vidi se iz ovih naših projekata, radi se o komunalnom infrastrukturi, rješavanju pitanja vodovoda i prometnica. Gdje je to rješeno, ljudi tu ne odnose. I to je uglavnom tako danas na terenu. I stoji ljudi više iz najudaljenijih mjesnih regica, a gdje je rješeno pitanje infrastrukture, ove komunalne, ljudi ostaju. Tako da, i dalje ćemo raditi na stvaranju još boljih uvjeta, naravno uz pomoć sviju vas i svih razina vas. Kad govorimo o ovom našem ovdje u urbanom dijelu, tu smo prije 10 godina počeli sa rješavanjem pitanja kanalizacije, to je uistinu ogroman projekat i zahtjevan i fizički i financijski. I to smo kroz ovaj najniži dio završili. Evo, sad je uskoro prečistač prirodni kraj i ja sam svjestan toga da je to stara priča i više od ovoga da što ljudi pričaju, jer on je prečistač je bio i da bio više države u nekoj drugoj formi, pa nije završen bio, pa smo to slušali, pa smo počeli jedan, dva pokušaja izrade nekih drugih izvedbi projekata i kod nas pravo došlo do kraja koji ne može se ovdje nazad. Ovo će, ja se nadam, ovo jesen biti i u funkciji. I tu sa ovim projektom ćemo stvarno stvoriti uvjete da ovaj srednji urbani dio uredimo primjerom današnjem vremenu. Ovdje sad kad govorimo o ovom središnjem dijelu, mi imamo problem u Širokom Brijegu što je privatno vlasništvo manje više sve. Manje više sve i onda tu jednostavno morat će neko i mi ćemo naći neku formulu kako rješavati, prilagoditi ovo zemljište koje se vidi na ovoj ovdje fotografiji koje je tu vezano za takozvane naše, imaju u nas bijele i crne vrace. Na crnim vracama imamo jednu sad investiciju stambene izgradnje koju se prilagođava prostornim planom, bijelim vracama, a smo pokušali već davno nekad da i nismo to ćemo morati mijenjati prostorni plan i prilagoditi ga investitorima i naravno interesu šire zajednice
To je ono što čime se trebalo u narednom periodu baviti, a još jedan veliki projekat koji stoji pred nama je Dugarska stanica, koja je sigurno značajan jedan projekat gdje se turiste predviđa i škola i ostali objekti. S tim uređenjem tog prostora bi ovaj središnji dio dobio na jedan dobar i aspektovski izgled, ali sve bi riješili sa tom školom, bi dobili mogućnost da organiziramo nastavu u jednoj smjeni nastava, što je pojednostavilo svima i roditeljima i učenicima i nastavnicima prostorima. Evo, to su ove stvari o kojima mi razmišljamo za budućnost. Ali ja sam uvjeren, je to investicija možda i 15 miliona, ali ja sam uvjeren da se po fazama to lakše riješiti, nego što smo riješili ovaj dio pitanja privatizacije tog prostora koji je bio nekad opterećen financijski pogranci, tako da nekako se do izvora financiranja lakše dođe nego do ovih čistih, što kažu, papira i dozvola. Tako da to je ono o čemu u narednom periodu moramo se angažirati maksimalno. Kad govorim ovdje statistiku neku, sad je li to statistika kao broj netočnih podataka, a ja tvrdim da je u korist širokog vrijeđa još povoljnija ta netočna brojka nego što ovo pokazuje, tako da pokazati smo svi da sliče gospodarski široki vrijeđ ne stagnira nimalo, da naši gospodarstvenici svi šire svoje kapacitete, manje više, i oni koji ne šire svoje poslovanje funkcionira dobro i pozitivno, tako da možemo biti zadovoljni i zahvalni, i ja i ovom priliku kad zahvalim našim gospodarstvenicima, onda mene napada i stavio hvalije što ne daju bolje plaće i tako dalje, ali ja mislim da i to će se lagano urediti, jer tržište će to sve urediti onako kako je prikladno. Tako da uistinu još jednom čestitke svim našim gospodarstvenicima, evo mi se trudimo da budemo dobar servis, iako to često puta je komplicirano, ali opet nađemo neko rješenje. Ovom prilikom, evo, ja mogu ovdje spomenuti se ovdje naši branitelji i kroz povijest, pogotovo iz Domovinskog rata. Bez ove slobode koju danas imamo, ovo svega ne bi bilo, i zahvaljujem se i ovom prilikom svim našim braniteljima i zahvaljujem se ovdje našim udrugama s kojima isto dobro surađujemo, posebno udruzi poginulih branitelja. I šta reći, evo, ništa ne bi rekli smo da nećemo, neki dan bili smo u Poslušju i dosta je to, evo bili počestitam poslušajacima, dosta je to brzo završila ova skupština, ova svečana sjednica, i bili su svi zadovoljni, pa evo negdje mi ćemo se truditi da ne bude, da ne duljimo. I ja još jednom zahvaljujem se uistinu svima vama i želim vam, evo, i čestitam širokobrežano, naravno, svima gdje bili dan grada, a vama, dragi gospod, želim sve najbolje i želim da i dalje nastavimo se družiti i surađivati kao što smo i dosta to nam živjeli. Hvala.